PAR je nastao kao doista jedan američki san. I have a dream bila je moja rečenica na početku i to je bilo sve što sam u tom početku imala. Kad sam pričala o svom snu ili o svojoj ideji, nailazila sam na ponekad čudna lica i zabrinute poglede od strane mojih najbližih, ali i nekih drugih ljudi. Međutim, to me nije omelo. To me upravo na neki način potaknulo da upravo dokažem i pokažem da je moguće. PAR je nastao iz želje da pružimo drugačije obrazovanje, da uvedemo inovativne pristupe obrazovanju i da promjene o kojima pričamo da su neophodne u obrazovanju sprovedemo iz riječi u djela. Na mom putu stvaranja PAR-a pomogli su mi njemački partneri gdje sam bila predavač više godina koji su mi pokazali svojim primjerom i svojim know-how kako je moguće spojiti teoriju i praksu, kako je moguće inovativnim pristupom pružiti lakše, bolje, odnosno pristupačnije obrazovanje mladim ljudima, kako je moguće kroz primjere dobre prakse i povezanosti sa gospodarstvom stvoriti jače, samopouzdanije i bolje pojedince na tržištu rada. 2016. godine dobila sam poziv od Harvard Business Schoola da sudjelujem u programu stvaranja poduzetničkih sveučilišta. Bila je to prilika i čast, ali i obaveza da po povratku nakon višetjednog sudjelovanja u tom programu sa oko 50-ak dekana i rektora iz cijelog svijeta, ono što su nas učili i ono što su nam pokazali pokušam primijeniti ovdje u našem okruženju koje nekada još uvijek zna biti izazovno, tvrdoglavo i kruto. Međutim, upravo takva naše okruženje potaklo me i tjera me dan danas da stvaram promjene u obrazovanju i da primjerom pokažemo da je moguće napraviti promjenu. Ono što veseli je upravo to kad vas međunarodna zajednica prepozna i kad vas institucije sa više desetljetnim iskustvom potaknu da budete njihovi partneri i vide u vama partnera u ovom dijelu Europe. Harvard Business School naučio nas je kako znači poduzetnički razmišljati, pokazao je na svom primjeru koliko je važno koristiti onu floskulu learning by doing i koliko je važno povezati gospodarstvo i obrazovanje na primjerima dobre prakse. Biti jedini iz Hrvatske u mreži stvaranja poduzetničkih sveučilišta dokaz je da smo tada prije 15-16 godina krenuli pravim putem. Isto tako, dokaz je da sve ove godine kao još uvijek jedina privatna visokoobrazovna ustanova u ovoj regiji radimo dobre programe, da smo u koraku sa novim obrazovnim inicijativama u svijetu i da primjenjujemo ono što postoji vani, da primjenjujemo na način na koji možemo ovdje u našem okruženju. Činjenica je da smo u svim ovim godinama postojanja uspjeli dostići veliku zaposlivost naših studenata upravo na osnovu iskustva i na osnovu prakse koje smo primijenili ovdje kod nas, a koje su nas u programu stvaranja poduzetničkih sveučilišta naučili na Harvardu. Oni su nam pokazali na svojim inicijativama kako je kroz sustave studentskih inkubatora, kroz sustave poduzetničkih centara i digitalnih inovacijskih hubova moguće primijeniti znanje koje teoretski učimo naše studente i moguće to znanje pretvoriti vrlo brzo u praktične vještine koje su potrebne na tržištu rada. Mislim da više nego ikada prije je potrebna brža prilagodba, brža okretljivost na tržištu rada i da je to ono što smo 2016. naučili upravo u programu stvaranja poduzetničkih sveučilišta i da je to ono što sada 7 godina kasnije i narednih 7 i 70 godina će biti naša inicijativa. Kroz program stvaranja poduzetničkih sveučilišta naučili smo kako pokretati poduzetničke inkubatore, kako pokrenuti centar za inovacije i poduzetništvo, kako oformiti digitalni inovacijski hub. Kroz sve te 3 institucije danas naši studenti uče kako primijeniti znanja koja steknu u učionicama, a isto tako uče što je potrebno tržištu rada.
Ono što nam je pomoglo su nam iskustva naših kolega iz inozemstva, iskustva puno većih sveučilišta i iskustvo koje smo primijenili pri razvoju dualnog načina obrazovanja, odnosno direktnog povezivanja teorije i prakse. Danas je PAR jedino dualno sveučilište u Hrvatskoj, dio inicijative stvaranja Europskog sveučilišta za dualno obrazovanje, a prve korake upravo smo napravili u tom programu u suradnji sa Harvard Business Schoolom 2016. godine. Naše iskustvo s kojim smo krenuli 2007. godine u suradnji sa njemačkom institucijom koja ima tradiciju dualnog obrazovanja, kao i iskustvo i suradnja sa Harvard Business Schoolom iz 2016. dovelo je do toga da smo upravo izabrani u mrežu stvaranja Europskog sveučilišta za dualno obrazovanje. Model koji primjenjujemo od samih početaka, odnosno 2007. godine, napokon je prepoznat od strane Europske komisije i kao takvi smo izabrani da budemo jedini predstavnik Hrvatske u Europskoj alijansi za dualno obrazovanje. Sama ideja o inovativnom pristupu obrazovanja i povezivanju prakse i teorije na osnovu iskustava koje sam osobno imala u radu sa njemačkom visokom obrazovnom institucijom dala mi nekako poriv da pokušamo ovdje sa poduzećima ostvariti neku blisku suradnju. Međutim, tada, 2007. godine, pričajući o njemačkom modelu dualnog obrazovanja i pokušajući staviti studente na praksu u tvrtke, ali ne samo na tjedan i dva dana, već za jedan duži period kako bi doista primijenili svoja znanja iz učionice u praksi, bila je prosto nemoguća misija. Pokušali smo tada, upravo na iskustvu koje smo dobili od Harvarda, pokrenuti naš studentski inkubator koji je u stvari pokazao se dobrom idejom jer smo, kad već nismo mogli studente staviti u poduzeća, doveli smo poduzeća u naš studentski inkubator. Nakon nekoliko godina dovođenja poduzeća u naš studentski inkubator i suradnje studenata sa gospodarstvenicima, uspjeli smo probuditi interes poslovnog sektora, odnosno poduzetnika i poduzeća, te naše studente pomalo dovoditi u njihove tvrtke. Cijelu ideju povezivanja prakse i teorije tada je prepoznala i Europska banka za obnovu i razvoj, te smo zajedno sa njom i sa Hrvatskom udrugom poslodavaca razvili platformu Inicijative za mlade, gdje smo povezivali poduzeća zajedno sa našim visokoobrazovnim ustanovama. Ponosni smo jer je upravo PAR bio inicijator jednog takvog projekta na nacionalnom nivou. Sve to je zasnivano na iskustvu koje smo stekli na osnovu njemačke tradicije obrazovanja i suradnje sa američkim obrazovnim sustavom. Nakon višegodišnjeg iskustva i truda u promicanju upravo primjene tih praktičnih znanja i važnosti praktičnog dijela nastave, veseli nas činjenica da smo prošle godine izabrani kao jedina hrvatska visokoobrazovna ustanova kao član Europske alijanse za dualno obrazovanje i da smo jedini iz Hrvatske koji postajemo dio novog Europskog sveučilišta za dualno obrazovanje.